Poštovani gledatelji, dobro večer. Pratite vijesti mreže TV Zagreb. U gradu Zagrebu potvrđeno je 558 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Trenutna situacija u metropoli nije zadovoljavajuća, a cijeli sustav radi otežano. Zbog velikog broja ljudi koji se testiraju na koronavirus, građani će se od sada na testiranje naručivati online. U glavnom gradu broj zaraženih manji je nego prethodnih dana, no taj broj manji je zbog manjeg broja testiranja tijekom vikenda. U gradu Zagrebu zabilježeno je 558 novog dijagnosticiranih slučajeva, od čega je dakle 224 sa prebivalištem u gradu Zagrebu, a 334 sa boravištem. 349 osoba dobilo je mjere samoizolacije. Ukupno u gradu Zagrebu trenutno imamo 3470 aktivnih slučajeva i 8043 aktivnih samoizolacija. 2043 testa na koronavirus još uvijek čekaju svoju obradu. To je pokazatelj kako je sustav prezagušen i da se nešto mora promijeniti. Iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar apeliraju na to kako bi se trebala napraviti strategija za praćenje epidemije. Od sada će se svi koji se žele testirati na koronavirus trebati prijaviti na testiranje preko online obrasca. Danas je prvi dan ovog novog modela na naručivanje koji smo još i prije vikenda lansirali, odnosno postavili na naše mrežne stanice i obavijestili građane o tome. Moram reći da funkcionira dobro za sad, dakle tijekom vikenda naručilo se 750 ljudi putem tog sustava, danas tijekom jutra 400. Znači, cilj je tog novog modela bilo ne smanjiti broj testiranja, nego smanjiti prometne gužve. Vidimo tjedan je u oči Sisveta, znači to je isto tako jedan od razloga. A drugi dio je zapravo da se na neki način organizira bolje ulaz uzoraka u laboratoriji da bi mogli dalje 24 sata u 24 sata izdavati nalaze. Zbog blagdana svih svetih povećan je broj autobusnih linija prema gradskim grobljima. Iz stožera se mole građani da preraspodijele svoje odlaske na groblja već tokom tjedna kako na sam blagdan ne bi bilo prevelike gužve. Zamoliti naše sugrađane da se organiziraju i da već tijekom tjedna obiđu grobove svojih najmilijih da bi smanjili gužu. Molim vas, cijenjeni predstavnici medija, da prenesete poziv našim sugrađanima ukoliko im njihove obveze i rasporedi dozvoljavaju da već sada i danas kreću na groblja kako bismo smanjili gužu na 31.1. Sljedeća konferencija za medije civilnog stožera održat će se u petak, kada će se iznijeti tjedno izvješće o novim slučajevima koronavirusa u glavnom gradu. Na sve to iz stožera su dodali kako i dalje apeliraju na građane da ostanu odgovorni. U gradskim četvrtima Gornja i Donja Dubrava u tijeku su brojni radovi. U mjesnom odboru Dankovec radi se na izgradnji vodoopskrbne infrastrukture, dok je mjesni odbor Studentski grad dobio uređeno dječje igralište. U Gornjoj Dubravi provode se aktivnosti u okviru izvanrednog održavanja nerazvrstanih cesta. U gradskim četvrtima Gornja Dubrava i Donja Dubrava radi se punom parom. U ulici Kneza Branimira gradi se nova plinska stanica koja će biti u vlasništvu Zagrebačkog električnog tramvaja. Trenutno u Zagrebu, odnosno u ZET-u je 76 plinskih autobusa. U tijeku je nabava još 15 plinskih autobusa, objavljen je javni poziv. Znači, mi u biti pokušavamo ekološki što više djelovati na onečišćenje grada Zagreba i iz tog razloga nabavljamo plinske autobuse. Ovdje ova plinska stanica u tijeku su, izvršeni su radovi na kanalizaciji, micanju stare kanalizacije, instalacijama vodovodnim, plinskim instalacijama, znači ono praktički svi radovi ispod zemlje. U mjesnom odboru Dankovec u tijeku su radovi na izgradnji vodoopskrbne infrastrukture. Projekt je pripreman 2,5 godine. Radi se o projektu izgradnje precrpne stanice na Šlevečkoj cesti, izgradnje gotovo 7 km vodoopskrbne mreže i iza nas izgradnje same vodospreme na vrhu Svete Barbare. U konačnici će sa tim projektom vrijednim gotovo 14 milijuna kuna plus PDV na 15 km mreže svi korisnici konačno dobiti zdravstveno ispravnu vodu sa tlakom koji će moći održavati sve uređaje u obiteljskim kućama. Kao pripremu za ovaj veliki projekt kojeg se očekuje završetak koncem 2021. godine,
Vozeći se ovdje na Čučerskoj ste možda primijetili da se radi rekonstrukcija magistralnog cijevovoda DN225 od oporovečkih majdaka, odnosno od naše vodospreme do same Jalševečke gdje će biti smještena precepna stanica. Tijek svih radova provjerio je na licu mjesta gradonačelnik Milan Bandić, koji je tom prilikom najavio kako neće stati s obilascima. Obilazak terena i rješavanje problema nema alternative. Prošli tjedan smo završili obilazak svih 218 mjesnih zajednica. Danas smo obišli 14 ovijeće gradske četvrti, ostala su nam još 3-5 kada obiđemo i sve četvrti. Onda idemo drugi i treći krug, znači dok ne utvrdimo gradivo. Vi nemate pojma koliko znači obilazak i na licu mjesta da se uvjerite što štima i što ne štima. Ima dobri stvari, ima dobre komunikacije između mjesti odbora, vijeća gradske četvrti, ureda, trgovačkih društva vlasništvu grada, ali ima i neodgovornosti i neozbiljnosti. Da bi to otklonili i sveli na minimum, prvi čovjek grada je odlučio prije 2,5 mjeseca ta tri kruga obilazaka, a to radim već 19 godina. Punom parom radit će se i u ostalim gradskim četvrtima, a da bi sve bilo pod kontrolom, čelni čovjek grada vršit će redovite obilaske istih. Sutra će se održati online 37. sjednica Zagrebačke gradske skupštine. Uoči sjednice gradonačelnik Zagreba Milan Bandić održao je akte gradonačelnika te iznio pojedinosti o točkama najavljenog dnevnog reda. 37. sjednica Zagrebačke gradske skupštine biti će održana online prijenosom. Sve to zbog trenutne situacije s koronavirusom u glavnom gradu. Najavljeno je 58 točaka dnevnog reda. To se mene tiče, gdje će mi instalirati tehniku, ja ću biti. Gdje je uživo, ja bi bio tamo gdje bi bila uživo. Ali sad ako je online, čuo sam da je online, bit ću ovdje u skupštini na pitanjima i odgovorima. I tehnika će biti tako da ću biti u komunikaciji sa uvaženim zastupnicima. Evo, i meni je žao što se ne vidimo. Ja bih volio da je to uživo, ali je tako kako je. Najavljena je kao točka dnevnog reda ublažavanje negativnih posljedica za ugostitelje i obrtnike na području grada. Na novinarsko pitanje gdje će grad pronaći novac za to, gradonačelnik je odgovorio. Covid i potres su dva prioriteta za koje će novac biti. A na direktno pitanje odakle novci, od onih 900 milijuna kuna fonda izravnanja koji uplaćujemo 15 godina diljem Hrvatske. To su gradski novci, porezni obveznika grada Zagreba i očekujemo od Vlade Republike Hrvatske da to pošteno sada ne uzima gradu Zagrebu. Eto odakle novci. Iz fonda izravnanja koje mi 15 godina financiramo. Kako će se to provesti, podrobnije je objasnila i pročelnica Gradskog ureda za gospodarstvo Mirka Jozić. Prijedlog naš je da se znači osnuje trgovačko društvo koje bi grad Zagreb bio 100% vlasnik. U temeljni kapital trgovačkog društva unosi se zemljište čija vrijednost je procijenjena i potvrđena na povjerenstvo 155 milijuna 420 tisuća kuna. Cilj je da se taj donjogradski blok revitalizira, ali bez da se koriste sredstva iz proračuna grada Zagreba koja će nam itekako trebati za druge svrhe u narednom razdoblju. Iz tog razloga plan je raspisivanje javnog poziva za traženje investitora koji bi dokapitalizirao postojeće društvo. Cilj toga je ravnoteža između javnog i privatnog interesa. Na dnevnom redu će se naći i točke poput prostornog plana grada Zagreba, fond za obnovu, davanje u zakup površina, javne nabave. Kako će se sjednica odvijati i koje će točke biti izglasane, preostaje nam vidjeti na nadolazećoj online sjednici Gradske skupštine. Čelnik Kluba zastupnika Lijevog bloka Zagrebačke gradske skupštine Tomislav Tomašević protivi se odluci da se skupštinska sjednica održi online. Lijevi blok smatra kako će puno toga proći ispod radara, a zastupnici žele iskazati na ono što je loše i potaknuti raspravu o tome. Tomislav Tomašević najavio je da će cijela oporba tražiti da za vrijeme online skupštine imaju dvoranu u zgradi u Čirilo-Metodskoj ulici. Svi koji žele fizički biti zajedno, smatra, imaju pravo to učiniti. Prva stvar,
da je naša uloga kao zastupnika u Gradskoj skupštini da javnosti destiliramo sve te 1000 stranice materijala i ukažemo na ono što je najbitnije loše napravljeno ili ono što je najbitnije dobro napravljeno od strane gradske uprave. Isto tako da na neki način potaknemo raspravu o tim temama. Jako je teško to napraviti na online sjednici. Zapravo kvaliteta rasprave na online sjednici je puno, puno lošija i puno je teže javnosti pratiti takvu sjednicu. Mi primjerice imamo na ovoj sjednici, naravno da takva situacija odgovara vladajućoj većini, znači onome koji je na vlasti, a posebice gradonačelniku, jer će onda puno toga proći lišo ispod radara na ovoj sjednici. Rada Borić iz Nove Ljevice smatra kako je cijela situacija vezana za pandemiju koronavirusa i potres gradonačelniku poslužila za neizvršavanje proračuna. Ako pogledate samo tablice kapitalnih ulaganja, osim što se prenose iz godinu u godinu neki kapitalni objekti, iako zanemarimo kapitalne objekte, na primjer u kulturi, što zbog potresa da kako sada trebaju drugu vrstu sanacije, ako pogledate samo kapitalne objekte vezane za zdravlje, za zdravstvo, i ako pogledate kapitalna ulaganja koja su se trebala dogoditi vezane u socijalnu skrb, vidjet ćete da tu nisu proračunska sredstva u prvih tih 6 mjeseci potrošena niti 20%. Kritički su nastrojeni i u zagrebačkom HSLS-u. Na skupštinskoj sjednici kažu neće podržati financijsko izvješće ZET-a i holdinga za prvih pola godine, jer ni u ZET-u niti u holdingu nije bilo racionalizacije poslovanja. ZET se ponaša kao pijani milijarder, što mu je omogućio gradonačelnik aneksom ugovora iz 2018. gdje grad Zagreb dotira, odnosno subvencionira, odnosno da se ispravi, ne subvencionira grad Zagreb, ne subvencioniramo mi, porezni obaveznici, sa dvije trećine trenutno u postotku poslovanja ZET-a, dok je u ostalim europskim metropolama se taj postotak kreće subvencija između od 33 do 45%. HSLS-ovci smatraju i da bi zagrebačke škole trebale krenuti u online nastavu kako bi se smanjilo širenje infekcije koronavirusom. Na području općine Križ u prvoj polovini sljedeće godine trebao bi biti gotov dugo očekivani projekt izgradnje novog dječjeg vrtića. Podsjetimo, riječ je o investiciji na razini oko 13 milijuna kuna. Kako napreduje tijek radova na gradilištu novog vrtića, uvjerio se i načelnik Marko Magdić. Ovih dana nastavljeni su radovi na realizaciji najvećeg i najznačajnijeg projekta u općini Križ ove godine. Riječ je o izgradnji novog dječjeg vrtića u Križu, što je investicija vrijedna oko 13 milijuna kuna. Intenzivno se radi pokušajući ispoštovati sve one terminske planove po pitanju izgradnje novog dječjeg vrtića. Ovo sad već iza nas poprilično izgleda o kakvom objektu se radi. Tako da u svakom slučaju projekt vrijedan skoro 13 milijuna kuna kada zbrojimo sve ukupne troškove, i projekt koji bi trebao biti novi objekt predškolskog odgoja za ukupni kapacitet od 150 djece za područje općine Križ. Prema planovima, novi vrtić u Križu trebao bi biti gotovo u prvoj polovici iduće godine. Nadamo se da će nas i vrijeme poslužiti i da će izvođač radova i dalje biti na ovakav način prisutan na gradilištu, odgovoran, uzimajući obzir da se ispoštuju svi oni rokovi, da uspijemo povući sredstva iz EU koje smo već dobili prije skoro 2 godine. Načelnik Marko Magdić istaknuo je kako je Križu potreban novi vrtić. Podsjećam da mi imamo 2 objekta predškolskog odgoja, jedan koji je u potpunosti bio obnovljen još prije 4 do 5 godina, drugi objekat koji isto vapi za sanacijom na neki način, tako da smo napravili jednu kombinaciju takozvanog integriranog projekta, što znači da izgradnjom jednog objekta na jednoj lokaciji obuhvaćamo kompletne kapacitete predškolskog standarda na način da zbrinjavamo svu djecu s područja općina Križ, a isto vremeno, kad kažem integrirani, to podrazumijeva prenamjenu postojećih objekata u Križu i u Nosilcu. Potreban iznos za ovu veliku investiciju općina Križ neće morati samo osigurati. Skoro 6 milijuna kuna smo povukli iz mjere 741, gdje bi Europa trebala financirati jedan dobar dio kolača, odnosno skoro 50%. Ostatak ćemo iz vlastitih sredstava, odnosno proračuna, i jedan dio iz kreditnog zaduženja. Načelnik Magdić istaknuo je kako će općina realizacijom ovog projekta ispuniti obećanje da će Križ dobiti novi dječji vrtić, koji će omogućiti upis sve djece u tu odgojno-obrazovnu ustanovu.
Potpisan je sporazum o prijenosu imovine uložene u adaptaciju objekta mjesnog odbora Stjepan Radić za potrebe realizacije europskog projekta Inkubator ideja. Riječ je o gotovo 2 milijuna kuna vrijednom projektu koji provodi Bjelovarski centar za razvoj civilnog društva u suradnji s gradom Bjelovarom. Po prvi put u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji će zaživjeti ovakav projekt. Rečeno je prilikom potpisivanja sporazuma o prijenosu imovine uložene u adaptaciju objekta mjesnog odbora Stjepan Radić za potrebe realizacije europskog projekta Inkubator ideja. Projekt će se provoditi zahvaljujući ponajprije Bjelovarskom centru za razvoj civilnog društva. Uložit će se znatna sredstva u opremanje i uređenje adaptaciju samog prostora, da bi on mogao biti jedan impozantni prostor gdje će moći svi oni koji su zainteresirani za aktivnosti doći i koristiti te aktivnosti. Dakle, ono što treba naspomenuti da aktivnosti budu namijenjene svim građanima od srednjoškolaca pa do umirovljenika. Dakle, jedan prostor gdje će oni moći doći, boraviti tamo, služiti se kompjuterima, internetom, imati svoj radni prostor, radne organizacije, znači neko ko ima nekakvu firmu, poduzeće, moći će doći tamo, obaviti si nekakve aktivnosti, imat će svoj pretinac za poštu, imat će na raspolaganju dvije zaposlene osobe na puno radno vrijeme, koji će centar raditi, dakle, svih 5 dana u tjednu. U mjesnom odboru planirani su manji adaptacijski zahvati i upravo zapravo nas je Nacionalna zaklada zatražila ovaj sporazum temeljem te adaptacije, jer svi ti zahvati manjeg opsega i opremanje prostora, naravno uz prethodnu suglasnost grada Bjelovara, a po provedenom samom postupku i sva imovina koja će se dakle nabaviti i kojom će se opremiti mjesni odbor Stjepan Radić zapravo ostaje nepokretna i neodvojiva imovina partnerske organizacije, odnosno grada Bjelovara. Želim naglasiti, to je, znate da je gospodin Željko Pavleković oporbeni gradski vijećnik u gradskom vijeću grada Bjelovara. Tim više, dakle, želim napomenuti da nama to u gradu Bjelovaru zaista nije bitno. Mi smo jedna mlada ekipa, mi smo jedan dobar tim, mladi tim. Ne gledamo i ne dijelimo ljude po političkoj pripadnosti. Zato još jednom čestitam gospodinu Pavlekoviću na projektu i grad Bjelovar je vrlo rado sudjelovao u ovome. Treba reći kako je projekt vrijedan gotovo 2 milijuna kuna i u 100%-tnom iznosu se financira sredstvima Europskog socijalnog fonda. U tijeku je sezona skupljanja žira. Ovaj zahtjevan sezonski posao dodatan je izvor prihoda, jer za njegovo pravovremeno i kvalitetno obavljanje potrebno je angažiranje velikog broja ljudi. Hrvatske šume započele su preuzimanje žira skupljenog u registriranim šumskim sjemenskim objektima. Riječ je o sezonskom poslu koji treba obaviti na vrijeme, a za koji ne postoji mehanizacija, već je potrebno angažiranje lokalnog stanovništva. Ovaj godine situacija sa žirom je dosta problematična. Dakle, šumarija Popovača bi trebala skupiti 51 tonu žira, međutim, pregledom sastojna nismo utvrdili da tog žira ima dovoljno, te ćemo morati posegnuti za kolegama iz drugih uprava. Prirodna obnova šuma, iako se naoko čini jednostavna, zbog trenutne situacije, ali i postupka u kojem se prvo skuplja žira, potom unosi u sastojne predviđene za obnovu, veoma je zahtjevan posao. Hrastova mrežasta stjenica je napala krošnje hrasta, to se već događa par godina za redom. Bili su mrazevi u proljeće, te je žir relativno slabo rode, a inače hrast ne rađa svake godine obilno. To nadoknađujemo na način da imamo svoje rasadnike, iz njih onda koristimo sadnice, kad je godina kao ova nepovoljna za prirodnu obnovu. Plan ukupnih potreba Hrvatskih šuma za žirom hrasta lužnjaka u ovoj godini je oko 1.600.000 kg, a za žirom hrasta kitnjaka 60.000 kg, za što će se uz cijenu otkupa od 9 kuna po kilogramu, ako se plan uspije u cijelosti ostvariti, izdvojiti 15 milijuna kuna. To je dobra cijena i mi sa tom cijenom postižemo da ga u godinama dobrog uroda skupimo dovoljno. Na izgled je ta cijena visoka, međutim, unosom u sastojnu izbjegavamo troškove pošumljavanja, izbjegavamo puno fizičkog rada i na taj način u stvari jeftinije obnavljamo te sastojne. A naravno, genetski potencijal tih biljaka je bolji. Svi zainteresirani za sakupljanje žira mogu se javiti u najbliže šumariju i onda zatražiti dozvolu te dobiti potrebne upute. Žir koji skupljamo i otkupljujemo od privatnih osoba ili firmi koje se time bave mora biti dobre kvalitete, znači mora biti klija. To bi značilo da žir
koji se skupi, trebalo bi ga staviti u vodu. I ono sve što ispliva, nažalost, moramo izbaciti, a ovaj ostatak žira koji je potonuo, dakle koji je ispravan, zdrav, mi ćemo vrlo rado otkupiti u količinama koje god se pojave, jer imamo ove godine manjak žira. Područje kvalitetnih hrastovih šuma proteže se od Vinkovaca pa sve do Karlovca. Stoga se nadamo da će se unatoč brojnim problemima uspješno nastaviti ovaj važan projekt prirodne obnove šuma. Unatoč pandemiji korone koja je traga ostavili na području općine Lekenik, ove godine u toj općini obilježena brojnim projektima. Među najvećim ulaganjima su rekonstrukcija Hrvatskog doma, nova javna rasvjeta kao i novo reciklažno dvorište. No zaboravljena nije ni cestovna infrastruktura. Općina Lekenik daleko je najrazvijenija u Sisačko-moslavačkoj županiji, čemu svjedoče i brojna ulaganja. Među ostalima i u cestovnu infrastrukturu. Spojena je takozvana potkova koja spaja Letovanić i Stari Brod. Tu smo imali sufinanciranje od 50% što se tiče općine Lekenik. Iznos cijele investicije se kreće negdje oko 1 milijun kuna. Među ulaganjima je i održavanje i obnova nerazvrstanih cesta u samom Lekeniku. Planiramo ove godine, osim ove dvije ulice koje sam spomenuo u naselju Pešćenica, a to su Nova ulica i Krznareva ulica, njihove obnove gdje smo dobili potporu od strane Ministarstva regionalnog razvoja i fondova EU u iznosu od 180 tisuća kuna, obnoviti nekoliko cesta u samom naselju Lekenik, a to su dio Erdetske ulice, dio Suške ulice i isto tako dio Posavske ulice. Evo, to je ono što se planira napraviti ove godine do samog pripreme za proračun za iduću godinu. Evo, što će biti za iduću godinu već pripremamo, ali evo, neki još to malo bude iznenađenje. Zaboravljene nisu ni nogostupi. Ima projekata koje i dalje pripremamo, znači to je završetak nogostupa u naselju Vukojevac. Jedan dio smo napravili u suradnji sa Hrvatskim cestama, ali isto tako planiramo obnovu nogostupa u naselju Dužica, ono što nam je preostalo. Jedan dio smo obnovili, ali ove godine bi završili kompletnu rekonstrukciju nogostupa u samom naselju Dužica, ali isto tako rekonstrukciju dijela nogostupa, možemo reći, od izlaza sa autoceste pa sve do Kolodvorske ulice u Lekeniku. Ulaganja u nogostupe u Lekeniku i Dužici procijenjena su na gotovo 400 tisuća kuna. Slijedi pregled kratkih vijesti. Koronavirus se intenzivno počeo širiti Bjelovarsko-bilogorskom županijom. Tako je od petka 23. listopada do danas zabilježeno 226 novih slučajeva zaraze koronavirusom, mahom na području grada Bjelovara. Rekordni dan bio je u nedjelju 25. listopada, kada je zabilježeno 78 novozaraženih. Trenutno se u samoizolaciji na području Bjelovarsko-bilogorske županije nalazi 956 osoba. Objavljen je peti natječaj Laga Moslavina, drugi raspis za tip operacije 114 potpora razvoju malih poljoprivrednih gospodarstava. Sve informacije oko natječaja mogu se pronaći na web stranici Laga Moslavina. Ukupan iznos raspoloživih sredstava po tom natječaju je gotovo 1 700 000 kuna, a visina pojedinačne potpore može iznositi do 15.000 eura. Obzirom na epidemiološku situaciju uvezanu uz COVID-19 te na preporuku Stožera civilne zaštite, Lag Moslavina ovaj put neće provesti planirane radionice. No od 26. do 30. listopada zainteresirani prijavitelji za spomenuti natječaj mogu uz prethodnu telefonsku najavu doći u prostorije Laga kako bi dobili detaljnije informacije i smjernice za prijavu na natječaj. Prijave projekata trebaju se dostaviti od 3. studenog do 10. prosinca. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodno večer.